Koji je razlog slabije posliti jučer Dinamo stadionu, cijene Mamić? Pa cijena prije svega, ali Mamić je tu, ima prste svoje, jel? Ovoga, strašno što on uopće radi u toj hrvatskom nogometu, no ne znam. Da, cijena je isto tako, stvarno diktira, mislim, za gledat, dobro, i loša igra Dinama isto zadnje vrijeme, mislim, pogotovo Ligi prvaka. Ko će doći gledat poraze i to? Trebaš biti stvarno pravi belu bojcu Dinamovac da bi išao tako nešto gledati. Pa jesam, razočaran sam, a ja mislim da skupe ulaznice, to je sigurno broj jedan, a ne znam što se još događa. Uglavnom, nije lijepo bilo za vidjeti to. Dvije stvari, cijene i ovaj odnos Mamićem navijača. To je, prelazi svaku mjeru. Razumijete, da se jednom vidi da je višak u tom klubu. Svaka čast njemu, njegove menadžerske sposobnosti, to nema. Što se tiče Hrvatske i bivše Jugoslavije, on je tu najjači, tu nema. Ali da radi privatne poslove svoje menadžerske i njegov sin, mislim ne radi on, ali sin, to je izdokao notorna glupost, i da radi u Dinamu, da bude izvršni predsjednik i nogometni savez, ovaj odnos, odnos njega i Štimca i sad Štimac. Mislim, to ono, sjećate se oni reći, razbojniče, nećeš ti, ovo ono i tako dalje. I sad su veliki prijatelji Šukera, uzmite Šukera, da on uzme one novce, one stare novčiće u avionu, zadrži. Ljudi moji, šta ćemo mi više govoriti? Plus da ne govore o drugim stvarima, Šukerovi dugovi i tako dalje, to. I ko su njihovi prijatelji, s kim se druže. To je. I šta će dovesti do toga? Isto koji košarkan što su dovele ekipa radići menadžerske agencije, eto. Nažalost, to je tako, eto. I sve će, i sad tako da ih se nastavi, onda neće biti ni 5000. Biće 500 ljudi, onda neće biti ni 500. Doći samo najbliža rodbina i oni koji imaju besplatan ulaz. Moje mišljenje je da je sigurno cijena glavni razlog ulaznice. Samo cijena ili cjelokupno ozračje oko hrvatskog nogometa? Sigurno da je i ozračje oko nogometa. I samom, dakle, i u samome Dinamu, koji jesu odnosi i koji vladaju u našem nogometu kompletno. Ja? Taj klub je jedan čovjek pretvorio u vlastiti posjet, kao da je feudalac, a ne kao da je taj klub dakle, grada, klub Hrvatske, klub dakle, i Dinamovaca i svih ostalih koji vole sport. A Dinamo je nekad bio vrlo ugledan i gospodski klub, a nažalost danas, unatoč rezultata, to više nije.